impresivnije da se Hrvatska tada gotovo nije zaduživala, pa možete vidjeti danas u kojem smo dužničkom ropstvu. Dakle, u to vrijeme Hrvatska opterećena ratom i svime, sa ovom statistikom nezaposlenih umirovljenika i tako dalje, strukturom stanovništva, zbrinjava toliki broj prognanika i izbjeglica i ne zadužuje se u inozemstvu. Ovo što smo rekli, da je na 26 lokacija armije BiH i slično, to smo već rekli, pa ćemo samo pogledati dokumente. Ovo je samo, izdvojio sam jedan dokument iz Ministarstva obrane gdje se vidi da HV šalje armiji Bosne i Hercegovine toliko i toliko streljiva, mina i slično. To je samo jedna od niza stvarno velikog broja pošiljki koje su išle iz Hrvatske za potrebe armije Bosne i Hercegovine. Ovo je, čini mi se, popis vozila i vozača koji također prevoze jednu pošiljku pomoći. Ovo je isto dokument koji o tome svjedoči. Ovdje je dokument Hrvatskog vijeća obrane gdje se vidi da se traži da se bez smetanja propušte konvoj pomoći vojničke postrojbe armije BiH na relaciji ka Srebrenicu i prolaze kroz Grude, idu iz Gruda. A takvih dokumenta, da kažem, ima isto tako jako puno i neupitno, oni su autentični dokumenti iz toga vremena, tako da stvarno govore o odnosima koji su tada vladali. Ovo je recimo o logističkim centrima, vidite da dakle, komuniciraju, ta mreža logističkih centara komunicira, ovdje šalje vam izgled pečata regionalnog štaba Splita, tako da bi ovi u Rijeci mogli napraviti isto takav pečat, dakle, tako da praktično su vlasti BiH, naročito vojne radile u Hrvatskoj stvarno što su htjele puno više nego što bi mogli zapravo raditi u svojoj državi Bosni i Hercegovini. Ovdje ustrojavanje postrojbi o kojima smo govorili događalo se slično, ovo je popis tih do kojih sam ja došao u svom istraživanju, sigurno ih ima više postrojbi armije Bosne i Hercegovine, postoji poimenični popis njihovih pripadnika, osoba koji su ih obučavale u Hrvatskoj, postoje podaci njihovog snabdijevanja tijekom obuke u središtima za obuku u Hrvatskoj i tako dalje. Evo, ovo su obučavanje na tih 15 lokaliteta gdje se događalo u Republici Hrvatskoj, to smo isto rekli, dva načina obuke, da sad ne ulazimo u te detalje. Evo, ovo je taj dokument, vidite gore o zaglavlju SDA, gdje šalje za jednog svog pripadnika koji su zaboravili staviti, a ovo je taj dokument, evo sad kako ga vratiti, samo da vidim. Ovo je ta naslovna stranica ovog dokumenta SDA gdje se 436 poimenice specijalaca policijskih, a to je budući temelj armije BiH, upućuje u Hrvatsku sa zamolbom, dolje je potpis Hasana Čenjića i čini mi se 11. ili 7.7.1991. godine. A ovo je samo prva stranica popisa gdje isključivo se radi, vidi se po imenima i prezimenima u etničkom smislu o Bošnjacima, muslimanima, kako su se tada dvojno najčešće nazivali. Ovo je samo jedno izvješće, prva stranica izvješća, opširnog izvješća sa splitskog područja, čini mi se, iz logističke baze, gdje se detaljno govori koja pomoć, koje postrojbe, kada, kako, gdje su upućivane iz Hrvatske, s time da se govori da o tome sudjeluju ko sve pomaže, pa se navode i lokalne i središnje vlasti Republike Hrvatske i tako dalje, i na više mjesta im se u velikoj mjeri zahvaljuju. Ovo je dio, početak popisa pripadnika 77. brigade, gdje se mogu vidjeti čin, ime, prezime, dužnost i slično, poduzeće u kojem rade, kao što vidite, neki su već u HV-u i slično, a vidjet ćete još jedan dokument, ovo je dokument, jedan od mnogih, gdje se vidi da armija BiH sukladno dogovoru dviju država upućuje dva pukovnika, jednog bojnika, dakle časnike Hrvatske vojske na služenje u armiju Bosne i Hercegovine. S time, da u tom dokumentu zahtjev armije BiH stoji da se moli MORH Republike Hrvatske da te časnike HV-a koji idu u armiju BiH da sačuvaju sve
sav svoj status u HV-u i kad se vrate da mogu nastaviti, kad obave posao armije BiH, mogu nastaviti dalje biti u HV-u. Dakle, to je dokument jedan od mnogih, jer se vidi da je kontinuirano su časnici HV-a odlazili služiti u postrojbe armije Bosne i Hercegovine. To je dokument podrijetlom iz armije Bosne i Hercegovine. Ovo je onaj dokument MUP-a Republike Hrvatske, pečatiran i slično, i vidi se da je ta komunikacija, ima još drugih dokumenta, izabrao sam ovaj dokument jer se vidi da ta komunikacija traje kontinuirano i da hrvatski MUP provodi mobilizaciju u Hrvatskoj za potrebe armije Bosne i Hercegovine. Jer tu armija BiH traži još određeno proširenje osoba koje su ovlaštene surađivati sa MUP-om Republike Hrvatske na tome. Dakle, kao što sam rekao, koliko ja znam, dakle ne znam da je nekoga hrvatski MUP prisilio da ode, a nije se odlazio na mobilizaciju HB, a to je se činilo redovito, uglavnom sa izbjeglicama ili po drugoj osnovi državljanima BiH koji su bili u Republici Hrvatskoj. Evo dalje, ovo je specijalna postrojba Kobra koja je po nalogu Alije Izetbegovića osnovana na području Hrvatske i taj dokument o tome svjedoči. I ona se ustrojila na području Republike Hrvatske, obučavala, naoružala, o tome postoji jako puno dokumenta baš o toj postrojbi. Recimo postoji, da, čak postoji izrada gdje su radili pečat u Praškoj ulici. Čak i to. Ovo je posebna tema, jer su hrvatske zdravstvene ustanove, istražili smo samo zapravo ove gdje je bilo najviše liječenih ranjenih vojnika armije BiH. Dakle, 10.633 osobe bošnjačke po imenu se prepoznavalo, jer naime kogod je došao ranjen u zdravstvene ustanove u Hrvatskoj, uopće se nije bilježio status da li je civil ili je vojnik, ali većina njih su bili vojnici, što se vidi iz drugih dokumenta, vidit ćemo neke od toga, iz brojnih zahvalnica koje su upućivane medicinskim ustanovama u Republici Hrvatske od strane postrojbi i pojedinaca armije BiH koji su se vratili nakon liječenja u BiH. Dakle, ukupno 10.633 osobe su od 1992. do 1995. liječene u BiH, pretežito jer su to bili vojnici armije BiH koji su bili ranjeni, kao što vidimo u Splitu najviše, Zagrebu, Brodu, Karlovcu i Vinkovcima, bilo je u drugim ustanovama, to nismo stigli istražiti. O svima njima postoji veoma precizna dokumentacija, to znači ona anamneza, povijest bolesti i slično, pa se, naravno, sve se to događalo o trošku Republike Hrvatske, odnosno hrvatskih građana kao poreznih obveznika. Evo, ovo je jedna od zahvalnica. Osim liječenja, hrvatske medicinske ustanove i hrvatska državna tijela upućivale su golemu sanitetsku, medicinsku opremu, lijekovima, pomoć u BiH. Ovo je jedna zahvalnica iz Gledačca, zatim jedna zahvalnica koja je upućena u Split, više ne znam da li Pazarić ili odakle. I evo sad ćete vidjeti, dakle ovo je tipična zahvalnica raznih postrojbi armije Bosne i Hercegovine. Naime, toliko je njih bilo liječeno da jednostavno nisu pisali na običnom papiru, nego su tiskali ove zahvalnice, evo one su dakle otisnute u golemoj količini i upućivane su ili liječnicima, sanitetskom osoblju, bolnicama i slično, nakon povratka izliječenih vojnika armije BiH u BiH, dakle za dodijeljenu pomoć u lijekovima i sanitetskom materijalu koji su nam isporučili za liječenje ranjenih građana i pripadnika armije BiH, živinica i slično. Dakle, takvih zahvalnica mnogi liječnici bolnice imaju u golemim količinama u Republici Hrvatskoj. Zanimljivo je ovo da su u Hrvatskoj, vidjet ćemo kasnije popis, početak popisa, dakle u Hrvatskoj su bile registrirane 234 strane humanitarne organizacije. Međutim, od toga 143 ih je sa područja Hrvatske djelovalo na području zapravo BiH, odnosno nisu se bavili uopće područjem Hrvatske, nego su iz Hrvatske pomagali Bosni i Hercegovini. A 117 ih je skrbilo o izbjeglicama iz BiH, a samo 3 nisu djelovali vezano za BiH, a registrirane su u Hrvatskoj. Dakle, od 234 samo 3 nisu djelovali vezano za BiH. Evo, to je potpuno pouzdan podatak i o tome postoji popis. Te organizacije su, odnosno njihove ispostave, moraju registrirati u Republici Hrvatskoj i postoje točni podaci, odakle su, koja im je adresa u Hrvatskoj, gdje rade, što djeluju. Postoji brojni dokumenti, u tom nismo mogli ovdje, ali sam u ekspertizi ulazio, gdje se vidi da su mnoge humanitarne organizacije ilegalno dostavljale
pomoć armiji BiH u paštetama, u brašnu i slično, i o tome postoje izvorni dokumenti koji su poskrivečki